Dobar dan, možemo početi. Dobar dan svima, moj ime Aron Stanić, u organizacijskom samoodboru projekta Software Startup Akademije. Pozdravljam vas sve, prije svega u svoje ime i ime organizacijskog odbora i u ime udruge Osijek Software City koja provodi projekt Software Startup Akademije već drugu godinu u suradnji s Microsoftom Hrvatske. Prije što krenemo sa službenim dijelom programa, pozdravio bih goste iz suorganizatora zapravo ovoga projekta i neke od pokrovitelja koji su nam pomogli bilo u organizacijskom, bilo u financijskom smislu. Zamolim vas da pozdravite profesora Josipa Mesarića sa Ekonomskog fakulteta u Osijeku. Predsjednika Županijske skupštine Osječko-baranjske županije, gospodina Antuna Kapraljevića. I zamjenika župana Osječko-baranjske županije, gospodina Dragana Burmana. Hvala lijepo još jednom što ste se uspjeli odazvati. Znam da nekima je bilo malo i u zadnji tren, da smo ih malo iznenadili pozivom, ali eto, hvala svima što ste se u svakom slučaju odazvali. Za početak, napravio bih samo kratki uvod vezan uz ovaj projekt. Znači, projekt Software Startup Akademije je projekt koji, kao što sam rekao, provodimo već drugu godinu u suradnji sa Microsoftom Hrvatska. To je projekt koji se provodi na razini cijele Hrvatske. Ovdje u Osijeku, na lokalnoj razini, Microsoft Hrvatska je odlučio angažirati nas, udrugu Osijek Software City, kao lokalnog partnera i uspjeli smo, vjerujemo, na jedan kvalitetan način provesti i ove godine projekt, čak zapravo unaprijediti rezultate neke odnosno na prošlu godinu. Više podataka o samom tijeku ovogodišnjeg projekta kao i o rezultatima ćete dobiti od mojih kolega iz organizacijskog odbora nešto kasnije. A sada za sam početak bih molio neke od organizatora, suorganizatora da nam se obrati sa par riječi. Pa za početak, budući da ipak je ovdje domaćin posljed sa udruga Osijek Software City, zamolio bih nam Dina Lončara, tajnika udruge, da nam se obrati sa par riječi. Možda nije potrebno ovo, ne znam, baš toliko, ali dobro. Prije svega želim pozdraviti sve nazočne ispred udruge. Nemam namjeru sad tu duljiti. Drago mi je da ste sudjelovali u ovome. Prije svega, najveća hvala polaznicima. Vi ste najbitniji u cijeloj toj priči. Naravno, fantastična organizacija bila. Hvala organizatorima, mentorima, svim ostalim sudionicima županiji koja je velikodušno podržala ovu našu aktivnost. Nadamo se da ćemo nastaviti tu suradnju i na jesen, odnosno sa sljedećom iteracijom ove akademije. Ono što je u dvije rečenice što je bitno naglasiti, sljedeća aktivnost koju radimo je već sljedeću subotu, to je hekaton, znači jedno okupljanje programera, održat će se u BIOS-u. Kroz jedan dan druženja i programiranja pokušat ćemo doći do nekog više manje zanimljivog proizvoda, vidjet ćemo što će biti na kraju. U svakom slučaju, bitan je onaj neki networking koji će iz toga proizaći, neko druženje, povezivanje, jer to u konačnici stvara onu jednu pozitivnu atmosferu, stvara community, a on je bitan stvari za onaj razvoj dalje, za učenje, za ono što treba našoj zajednici. Ništa, neću dalje duljiti, evo, predajem, ne znam ko je sljedeći na redu, hvala. Hvala vam, Dina. Za početak sam ja sljedeći u ovim prilaznim situacijama. Hvala vam, Dina, još jednom. Organizator, glavni organizator samog projekta Software Startup Akademije, koji, kao što sam rekao, provodi u cijeloj Hrvatskoj, Microsoft Hrvatska, i ovdje, kako bi predstavio neke od projekata Microsofta Hrvatske koje provode kako lokalno, tako i nacionalno, je jedan od Microsoft student partnera koji je zapravo jako puno pomogao i u samoj organizaciji godišnjeg projekta, Ivan Matković. Hvala Arne, lijep pozdrav svima.
drago mi je što ste došli u ovolikom broju. Meni je kao Microsoft partneru bila čast sudjelovati u jednom ovakvom projektu gdje smo mi s tvojim partneri odradili onaj tehnički dio cijele akademije, gdje smo organizirali seriju nekakvih tehničkih predavanja i iznimno mi je drago što osobno, što ispred Microsofta, jel, što se ovakvi projekti podržavaju ovdje u Osijeku, jer ono, shvatam da sve one koje tehnologija zanima, koji se žele baviti ovim područjem, da su upravo ovakvi projekti kao što je Software Startup Akademija i kao što je recimo Imagine Cup, također studentsko natjecanje koje organizira Microsoft, onaj pravi način kako zapravo naučiti ili kako započeti sa razvojem sebe kao nekakvog pojedinca koji će se baviti tehnologijom, isto tako i razvojem nekakvog biznisa. Za par dana su Windesi, ekipa koja će nas Osijek predstavljati, je ekipa Guest Quest. Samo da znate, ja ću zboljiti u prvom redu, tako da nadam se što boljem rezultatu, jel, da ćete osvijetliti obraz Osijeka. Inače, konkurencija vam je ekipa koja je sad pobjedila na Imagine Cupu, lokalnom Imagine Cupu u Splitu, tako da znate da će konkurencija biti žestoka. Ja se nadam da ćemo i idućih godina surađivati na ovakav način, da ćemo mi Microsoft partneri imati priliku doprinijeti razvoju ovog projekta. Eto, toliko od mene, hvala. Hvala vam, nadam se mi nastaviti suradnje. Sada bih predstavio zapravo predstavnik institucije koja je od samog početka stvaranja inicijative Osijek Software City, koja je kasnije prešao u udrugu, bila s nama, to je Ekonomski fakultet u Osijeku. Čak i kada nije bilo možda ovako, kada su bili oni prvi događaji, prvi meetupi u kojima je bilo možda i ovako dosta provokativnih nastupa u kojima se dovodilo u pitanje vrijednost ili važnost formalnog obrazovanja naspram stvarnosti ili tržišnog natjecanja. Svejedno su nekako stoički, rekao bih, to i podnijeli, ali zaista vidi se da što ekonomski fakultet, što tako i elektrotehnički fakultet, ali i neki drugi koji su sudjelovali u ovom projektu, zaista se otvaraju sve više, rade kvalitetne stvari, surađuju sve više, pogotovo sa našom udrugom, i to nam je zaista drago vidjeti. Nadam se zaista nastavku takve isto uspješne suradnje, a sada bih zamolio prodekana za nastavu ekonomskog fakulteta, ispričavam se, prodekana za znanost ekonomskog fakulteta u Osijeku, profesora Josipa Mesarića, da nam isto kaže nekoliko riječi. Znači da ne moram ni pričati. Dobro, evo, zahvaljujem se naravno. Mi jesmo stvarno bili od prvih dana u ovom projektu, iako kao ni vama svima, nije nama bilo posebno jasno u kom pravcu će to sve skupa ići, ali smo smatrali da je uvijek dovoljno dobar izazov da će se naći takvih koji vole izazov. I nadam se da, koliko vidim, izazovi se šire. Evo. Kaže Aron da smo malo zamjerali što je bilo, da smo se malo osjećali pogođenima, ali na svu sreću uvijek imamo jednu pametnu pa kažemo da je u praksi, zapravo u teoriji je kad je sve objašnjeno, a ništa ne funkcionira. Od nas u praksi će biti kad sve funkcionira, ali niko ne zna zašto. Opač. Tako da onda kad sve imamo zajedno, onda vjerojatno sve funkcionira. Ono što bih još htio naglasiti ovom prilikom, suradnja je bila, kako kaže Aron, provokativna i nešto je izrodila. Sad već imamo i preciznije pravce nekakvih budućeg razvoja. Ono što bih htio reći, uvijek ste nam svi skupa dobro došli i možda još da kažemo, imamo i druge neke više oblike suradnje, naročito sa Microsoftom, gdje imamo stvarno već biznis softver za naše studente koji zapravo moraju razumjeti i biznis koji moraju razumjeti zapravo i softver za biznis. Dobro došlo je sve ovo što je početak da bi došlo i do onoga što je malo kasnije. Imamo i druge oblike suradnje sa Microsoftom i srećom i sa drugim, zašto kažem srećom, zato što ne možemo samo
ovisiti o jednoj softverskoj kući i drugi imaju nevjerojatno dobrih ideja, poticajnih i moguće ćemo napraviti ne nešto kao što će biti konkurencija, nego nešto što će biti sinergija svega onoga što dolazi. Zbog različitih interesa i zbog različitih ponuda, onih koji taj ne softver, manji problem je softver, nego poticaje koji daju zapravo da bi se sve to skupo izgrađivalo i da počnete, evo, rekao bih, neovisnije živjeti, odnosno živjeti u širem svijetu nego što, nažalost, nekad možda imate osjećaj o relativnoj pripadnosti. Dakle, imamo opcije i za druge oblike suradnje i nećemo biti samo neko ko će vam samo osiguravati prostor. K tome, ako idete u poduzetničke ideje, znate da smo i na relativno visokim, pa čak i međunarodnim razinama već ukoliko priznati što i opcije za startupe i slične projekte nudimo, što je jedno je poduzetništvo, ove su konkretne stvari i moramo zajedno. Dakle, osim prostora iskoristiti ono što imamo, rekao bih u glavama. Jo? Evo, hvala vam lijepa što ste nas pozvali i u buduće uspješan, još širi, još bolji rad. Jo? Hvala lijepa. Za kraj ovog drugog dijela pozdravim isto tako predstavnika Županije Osječko-baranjske koja je također sudjelovala zapravo financijski, ne, pomogla u ovom projektu i između ostalog je omogućila i da vi, vas tri pobjednička tima koji već znate i rezultate zapravo i da dobijete ove novčane nagrade koje ćemo podijeliti. Tako da evo posebno mi je drago pozdraviti ovdje i zamjenika Župana Osječko-baranjske županije i gospodina Dragana Lubića. Poštovani dame i gospodo, poštovani predsjedniče Skupštine, poštovani prodekane, prije svega dragi prijatelji, čast mi se vas pozdraviti u ime Osječko-baranjske županije, u ime župana dr. Vladimira Šišagića, naravno u svoje osobno ime. Prije svega želim vam zahvaliti i na pozivu na ovaj događaj, zaista mi je drago što smo ovdje s vama i osjeti se na izuzetno pozitivna energija kada ovdje ima toliko mladih ljudi. I želim čestitati i zahvaliti i Microsoftu Hrvatska i Osijek Software City udruzi i svim tvrtkama koje su uključene zaista na organizaciji ove akademije koja je hvale vrijedna, koja će imati velikog utjecaja, već sad se to vidi. Naravno, želim i čestitati svim onim polaznicima koji su bili, siguran sam da su puno toga naučili, da će im koristiti. Jer kažem, ono što ste vi organizirali, zapravo ta obuka, taj trening, preduvjet je da svi oni polaznici zapravo vide što se događa u onom poslovnom okruženju, da osjete onaj realni sektor na koji će sve probleme nailaziti, ali što još bitnije, naučit će na koji način te probleme rješavati. I Osječko-baranjska županija svakako prepoznaje ovo područje kao izuzetno perspektivno i kažem, još jednom želim i čestitati Osijek Software City svima vama, jer vi ste na neki način stvorili od grada Osijeka i samim time i od Osječko-baranjske županije jedan brend koji je prepoznat da smo jako dobri, da imamo velike potencijala u području razvoja softvera, što sigurno nije mala stvar i vjerujem da se tu kriju veliki potencijali. Nažalost, svi ste svjesni u kojem vremenu krize i gospodarske recesije se nalazimo, a upravo ovo područje je ono, na neki način, imao puno potencijala za razvoj, jer nemamo puno kapaciteta za ogromna ulaganja, a upravo ovo područje se može razvijati bez velikih infrastrukturnih ulaganja, potrebno je samo puno intelektualnog rada, a hvala Bogu toga ovdje imamo itekako potencijala, zato što i vi sami pokazujete iz dana u dan, na to vam zaista čestitam, a i kad kažem Osječko-baranjska županija prepoznaje to jer i mi sami kroz niz aktivnosti pa i kroz prekvalifikacije zapravo u suradnji s našim osječkim sveučilištem ljude educiramo u području, imali smo i razvoj mobilnih aplikacija i na razno razne načine pokušavamo doprinijeti razvoju poduzetništva, odnosno rastu gospodarstva na području Osječko-baranjske županije. Vama želim i dalje puno uspjeha u radu, siguran sam da neće izostati nakon ovoliko truda, Osječko-baranjska županija će sigurno biti partner i dalje kao i do sada. Hvala vam lijepo. Hvala lijepo. A idemo sad vidjeti što smo mi to radili. Znači, svi smo nas sad fino nahvalili, a ajmo vidjeti što se to zaista događalo.
od studenog prošle godine, pa evo sve do sada do travnja, znači skoro 6 mjeseci, radili smo nešto. A što smo to radili, što ste zapravo to vi radili, najviše vaši polaznici, prepustio bih na tome riječ kolegici iz organizacijskog odbora, Ani Rogina. Dobar dan svima. Sad ću ja samo malo, pošto imamo slajdova.